kupovine karata Hrvatskog narodnog kazališta, gradskih bazena i svega ostaloga upravo preko te aplikacije i plaćanje računa za vodovod za Unikom, te mislimo čak i referendume po gradskim četvrtima mjesnim odborima gdje bi mogli uvesti da građani biraju svoje ulica osobno neko i prvišta osobno. Pravo nego sve možeš preko aplikacije i možeš birati u aplikaciji što želiš, koje obavijesti da ti dolaze iz Gradske. Prije nego u Splitu je lancirana ta aplikacija, ali nas je zapravo zablokiralo to što, kako rekao, ta suradnja sa APIS-om, ono, njima je sad veći prioritet, je porezna, jednostavno ono, fokus im je na tome, onda smo i mi malo ono, na back burneru i ne stižu pratiti. Svi gradovi, Split, Rijeka, Osijek imaju riznicu. Jedno Zagreb nema, a imamo 10 puta veći proračun od Splita. S tim da oni u Osijeku imaju isto ovu Libusov koju smo mi za kulturu kao pilot uveli, koja ima svoje probleme, to smo pričali, David i ja, mislim, ono, Libusov bi trebalo gurno da malo modernizira svoj sustav za sve ove gradove koji su to već uveli, ili ima minusa u tom sustavu. Razgovarali smo o tri teme, to su teme jednosmjenske nastave, odnosno preškolskog i školskog odgoja, tu je tema civilne zaštite i tu je tema digitalizacije. Što se tiče osnovnih škola, kao što znate, postoji natječaj nacionalnog plana oporavka i otpornosti Ministarstva znanosti i obrazovanja, gdje ćemo prijaviti naše osnovne škole i po pitanju kvalitete zraka koju smo redovito mjerili, izvještavali. Ja se tu moram zahvaliti gradonačelniku Tomaševiću koji je nazvao, ponudio pomoć, te je ekipa iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Andrije Štampar iz Zagreba došla sa svojim uređajem i mjerila našu kvalitetu zraka koju smo mi javnosti onda također bili prezentirali. A dalje želimo biti zeleni i digitalni grad, što je Europska unija i u narednom periodu i zastupa. Našim timovima razgovaramo o ovim temama zelene tranzicije, digitalizacije, te isto tako svim drugim srodnim temama koje su nam bitne za razvoj grada. Ono što su isto tako, bih rekao, bitne teme su vezane za civilnu zaštitu. Vidimo da isto tako imamo puno prostora za suradnju. Ne samo na ovim situacijama gdje jedan drugom možemo i grad Osijek i grad Zagreb posuditi neke uređaje koje imamo, nego baš vezano uz iskustvo. Pošto je Osijek imao najveći požar u povijesti, vrlo specifičan požar gdje je gorila ta plastika koja se pretvarala de facto u lavu, tu su neka iskustva koja su neprocjenjiva, ne da Bog da se to dogodi u Zagrebu. Mislim da je bilo glupo da učimo na istim greškama, odnosno da sve ono dobro ili lekcije koje je Osijek imao, da mi isto tako izvučimo te lekcije, imamo unaprijed predviđene protokole, a s druge strane, za neke hitne situacije koje smo imali u Zagrebu, koje smo isto tako rješavali, gdje smo mi naučili neke lekcije, da to prenesemo Osijek. To mi se čini jedna od možda najbitnijih tema, jer doista to su stvari koje, gdje odluke takve spašavaju doslovce života.